glasajte za nas kao da smo punom sastavu. Naime, 2000. i 2011. bili smo u punom sastavu, bili smo sposobni prepoznati nužnost da se lijevi centar okupi i da zaustavi mrežu nesposobnosti, kriminala, korupcije koje je HDZ i tada imao i dalje. Ta mreža danas, svi smo toga svjesni, zarobila je sve institucije pa i društvo u cjelini. Ono što zaista moramo učiniti za budućnost ove zemlje, jer nažalost HDZ je nepopravljiv, tome više spora nema, je izaći 17.4. na izbore i pokazati da Hrvatska je puno, puno bolja, sposobnija, potentnija, poštenija nego ovo na što nas svodi HDZ-ova.